Zdravo svima, danas ćete imati priliku da vidite naravno još jednu od amaterskih partija. Ovu današnju između nekoliko ostalih je poslao Pavle Savkić. Ja sam se odlučio da vam pokažem ovo što ćemo danas vidjeti i partija otpočinje na sljedeći način. Pavle Savkić igra bele figure, počinje partiju pešakom e4, njegov protivnik odgovara pešakom e5 i nakon razvoja skakača slijedi odbrana skakačem, slijedi razvoj drugog skakača i naravno nalazimo se u otvaranju koje se zove igra 4 skakača. Naravno partija je nastavljena razvojem lovca c4, posle čega crni žrtvuje svog skakača, uzima pešaka e4 i naravno omogućuje Pavletu Savkiću da odluči šta dalje. On se odlučio da uzme skakačem skakača i naravno crni je vratio svoju žrtvu figuru pešakom d5. Naravno postojala je još jedna zanimljiva mogućnost. Naravno mogućnost bi bila, ako bi se vratili ovaj potez nazad, da beli umjesto da skakačem uzme skakača prvo žrtvuje svog lovca, napadne kralja, naravno na taj način privuče ili povuče kralja na polje f7 i tako mu onemogući kasniju rokadu. Naravno sada uzima skakača i naravno situacija se izjednačuje, posle čega bi vjerovatno crni nastavio napadom, a beli se povukao na g3. Toliko o ovoj zanimljivoj varijanti. Naravno vratit ćemo se partiji, ali da ne bi gledali središnicu, razvojni deo koji je manje interesantan, predlažem da preskočimo srednji deo i da se odmah bacimo, da kažemo, neku vrstu završnice, mada nisu baš bile sve figure još razmenjene. Recimo vratit ćemo se ili premotat ćemo sve ovo na drugu trećinu partije i to na zanimljiv video. Recimo nakon pešak uzima f4 od strane crnoga, naš igrač je odlučio da igra lovcem, lovac je uzeo f4 i našli smo se u jako zanimljivoj situaciji po crnog. Ako bolje pogledate poziciju na tabli, vidjet ćete da je pretnja naravno top koji preti beloj dami i ovdje mora da priznam da je crni vešto iskoristio ovaj reon x i ovaj napad topa na damu da sa svoje strane eliminiše pešaka. Igrao je fantastičan potez, lovac uzima c4, otkrivajući napad topa na damu, tako da je Pavle Savkić bio prisiljen da prvo igra damom. On se sklonio damom na f2 i naravno omogućio svom protivniku da prosto dođe i do drugog pešaka. On se odlučio puta da uzme topom i naravno ponudio razmenu koja je bila prihvaćena. Nakon ove razmene usledilo je dama g3, pokušaj da se naravno izvrši kontranapad. Sa druge strane, kao što vidimo, crni uzvraća još jednom nudeći naravno svog lovca. Opasnost je da dama uzme lovca jer bi u tom slučaju beli slonio branioca i naravno bio matiran, dama uzima pešaka g2, to bi već bio kraj priče. Zato u našoj partiji Pavle Savkić odlučuje da pokuša da se oslobodi ovih pretnji, dovodi svog topa na d1 i naravno preti crnom lovcu, a crni odlučuje da se povuče na e4 i tako na svoj način poveća pritisak po toj dugoj dijagonali na pešaka g2, preteći kao što vidimo damom, lovcem i topom pešaku g2. Postojala je naravno mogućnost, ko se vratim jedan potez nazad, nešto bolji možda potez po crnoga bio bi ipak da je igrano c4, da se učvrstio taj lovac, zatvarajući tu D-liniju za eventualni kontranapad Beloga, ali eto, desilo se šta se desilo, u partiji crni pokušava sve ili ništa, igra lovcem E4, a Pavle Savkić koristi priliku da prebaci svoju damu sa tempom na drugu stranu, da šah svom protivniku i nađe ga u nezgodnoj zatečenoj situaciji, moglo bi se slobodno reći, posle čega je crni imao izbor, a on se odlučio da ide kraljem F8, naravno i usledio je fantastičan napad topom top D8 šah, koji je prosto izbacio kralja na E7 i jedan jako lep potez i naravno mat, a to je potez lovcem, lovac G5, koji ne samo da napada kralja i dajući šah, već i brani svog topa i ujedno vidimo ukrštenu paljbu dame i lovca, naravno potpomognutu topom, koji su prosto zarobili crnog kralja i matirali ga na ovaj jako lep način. Evo kako je Pavle Savkić uspeo da pobedi svog protivnika koji ga je dosta mučio, ali vratit ćemo se ipak nekoliko poteza nazad, vratit ćemo se do tog kritičnog poteza i pravog poteza Pavleta Savkića, koji je u pravom momentu prebacio svoju damu na bolje mesto, izvršio napad, da vidimo šta bi se dogodilo da je umesto kralja F8 crni pokušao direktno da ide na H8 i skloni svog kralja. Tad bi bilo još lakše po Pavle. Top D8 je već kraj priče, naravno mat. A nešto manje bolna, ali ipak bolna varijanta po crnog bila bi naravno žrtvovanje figura. Recimo da je postavio nazad svog lovca na polje D5, braneći se od ovog šaha, šta bi se možda desilo, naravno omogućio bi belome da prvo eliminiše tog lovca, dođe do figure, možda pokušaj kontranapada topom, ali nakon izvlačenja kralja sada je i top ugrožen i ne bi li se spaso od krimenog napada nakon sklanjanja topa, pošto vidimo da je dama na toj istoj dijagonali, crni bi bio prisiljen da igra topom i to na polje E6, zaklanjajući svog kralja, mada u toj situaciji beli ima jako lepu nastavak i to topom D8, prvo šah, izbacivanje kralja na F7 i ovdje bi zanimljivo bilo igrati topom F8, žrtva topa, ideja je razmjena figura, posle koje je naravno beli bolji. Ako crni ne prihvati u razmenu, igra recimo kraljem E7, ostajući u blizini svog topa, jednostavno pomerite topa na E8, sada nema izbora, imamo dva napadača i jednog branioca i bio bi prisiljen da ipak uzme topa E8 i naravno dođe do razmene, posle ove razmene kao što vidite beli ima čistog lovca više i naravno veliku šansu da dođe do pobede. Toliko o ovoj zanimljivoj amaterskoj partiji, nadam se da vam se svidala ova interesantna završnica sa nekoliko lepih poteza i jako lepim matom. Veliki pozdrav Pavletu Savkiću i puno uspeha u narednim partijama. Toliko za danas.